Ljeto na Gradini, kojeg obožavaju Riječanke i Riječani, ove godine slavi punoljetnost, a sve počinje sredinom lipnja. Službeno otvaranje Ljeta na Gradini započinje 17. lipnja uz Dane Frankofonije. Na otvaranju Ljeta Alba i Leo te Elvis Stanić predstavit će jedinstveni program na kojem će svirati francuske šansone i francuski jazz, a ulaz na samo otvaranje Ljeta na Gradini je slobodno. Grad Rijeka i turistička zajednica grada Rijeke podupiru ovu manifestaciju koja svake godine privlači sve više domaćih ljudi, ali i gostiju. Drago mi je evo da ste i ove godine uspjeli održati kvalitetu programa i naravno omogućiti Riječankama i Riječanima i svim našim gostima da uživaju u zaista bogatom programu. Ima tu za svakoga po nešto. Turistička zajednica grada Rijeke upravlja objektom Trsatske Gradine koja je pozornica brojnim događanjima. Uzetno nam je drago da smo kao suorganizatori već 18 godina uspjeli zadržati kontinuitet održavanja Ljeta na Gradini, jedne manifestacije koju, kao što smo evo sad čuli, možemo čestitati 18. rođendan, ali prvenstveno bi se zahvalio gospodinu Antetu koji vuče ovu manifestaciju već niz godina. Organizatori su izdvojili neka od brojnih događanja koja su pred nama. Posebno bih istakla manifestaciju na koju smo ponosni, a to je A Live, A Strana. Posljednjih godina gotovo je nezamisliva i jedna glazbena emisija bez aktera vrlo popularne i omiljene TV emisije A Strana, a upravo smo 12 glazbenika uspjeli dovesti ovo ljeto na Trsatsku Gradinu. Biće to jedna večer koja će se zasigurno pamtiti i prepričavati. U srpnju nastupit će mlada hrvatska kantautorica Nika Turković, Whiteheadsi, bit će i klapa i plesnjaka. 19. i 20. srpnja rezervirani su za prisjećanje na povijesne lokacije Riječkog roka, a Trsatska Gradina je baš bila jedna od tih lokacija, te su te dvije večeri ovoga ljeta nazvane u rock ritmu. Kolovoz otvaran grupa Pavel, tu je i nastupa Mire Medunjanin, a sve završava 1. rujna predstavom Seksi gladu koje glumi Tarik Filipović. Ponosni smo na naš program i vjerujemo da će publika prepoznati našu kvalitetu i raznolikost i da će nam se rado pridružiti na samome ljetu. Ulaznice su već od danas dostupne preko sustava Moje karte HR, a sve informacije dostupne su na društvenim mrežama.